kao ravnateljica dječjeg doma Maestral reći da se toliko uzdan u naše katoličke obitelji, u vaša otvorena srca i spremnost na preuzimanje tog poslanja. Znači, u dječjem domu ima puno djece. Ja rijetko volim pričati o brojkama, ali ima evo više od 100 djece. Djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi. I nekako evo sutra i donatorska večera inicijative 40 dana za život. Sva ta djeca bi po nekim svjetovnim kriterijima mogla biti, ono, možda i neki pomisle bolje bi bilo da nisu se ni rodila. Ali ta djeca su baš poput svakog vašeg djeteta. Tako da, evo, vjerujem da ćemo napraviti posebnu temu o udomiteljstvu. I kao što sam rekla, vjerujem da katoličke obitelji mogu primiti po jedno dijete, mogu im pružiti primjer, ovo što smo rekli, odnosa. Mi u domu se trudimo, ali ne znam, u jednoj skupini je 10 djece, ti ne stigneš ovo, baš kao što su krizmanici govorili, ne stigneš zagrliti to dijete, ne stigneš odgovoriti na svako pitanje, ne stigneš mu dati identitet, a ono što njima treba je baš ovo, potreba za ljubavlju, pripadanjem nekome. Tako da evo, malo ću, nemojte mi zamjeriti, ali ono, to stvarno nosi na srcu i mislim da smo svi dužni kad nam okolnosti dozvole i o tome promišljati. Trpe, vjerujem da trpe, a vjerujem da je to opet zato što žene nisu sposobne izraziti, ne znaju možda izraziti svoju ljutnju koja jest, i to nam je prošli tjedan bila papina kateheza, ljutnja je početak svih ratova i ljutnja je zapravo i znak nemoći. Ti bjesovi žena, to je sve stvar ovog nezadovoljstva u obitelji. I zato je jako dobro raditi, ali i dovoljno je raditi s mužem, ali nikad ne davati odgovor koliko trpiti. Ja vjerujem da se mi svi trebamo truditi svaki dan korigirati i sebe i pomoći drugoj osobi da se korigira. Prva stvar je ukazivati na to. Ta žena je vjerojatno frustrirana zbog nečeg što joj fali obitelji ili njegove pažnje ili premorenosti, ili sigurno postoji način da ona malo snizi tu svoju frustraciju. Ali prvi korak je uvijek da je osvijesti. Trpiti ili ne, ja vjerujem da je brak cjeloživotni projekt i da nema plana B, ali opet, kako sam radila 6 godina u sigurnoj kući, znam i svjedočim da ne smijemo dozvoliti da niko gazi dostojanstvo žene ili muža na način da ga tuče, udara, jer opet, ako to djeca gledaju, koju poruku im dajemo. Tako da, to je jako teško pitanje, ali ja uvijek vjerujem da ima nade. U bračnom i obiteljskom savjetovalištu imali smo toliko i supružnika gdje su se dogodile i prevare i ovisnosti, i puno tog se može riješiti ako je ljudima stalo. Sad je pitanje da li taj muž dođe samo se žaliti na nju ili stvarno želi riješiti problem, a isto tako i ona. Ali svakako, vikanje, ljutnja je znak neke nesretnosti i ako se otkrije koje, može se sigurno rješavati. Ali evo, to je ono što, s čim sam započela. Ljudi kažu, to je isto bila i savjetovalište, jedna žena kaže, samo želim ljubav.
I sad vjerojatno možda i ta žena isto će reći, ja samo želim ljubav, ali taj muž mora doći do toga šta za nju znači ljubav. Je li to da joj on možda pomogne prošeta djecu, je li to da zajedno prošetaju, jer mi se izgubimo u svakodnevnici od svih obaveza, ne vidimo, ne gledamo muža, ženu u oči, ne pitamo ga. Kad je mirno, nećemo kad je svađa pitat šta ti je, nego kad je ujutro, kad pijemo kavu, pitat šta tebi treba, reci mi. To je isto problem naša žena, što mi mislimo da bi ta druga osoba trebala znati. I vjerojatno vi i ta supruga misli, ono, on bi trebao, u braku smo 10, 15, 20 godina, on bi trebao znati šta, zašto sam ja ljuta. On bi to trebao sam detektirati, a on vjerojatno nema pojma o čemu se radi. I zato je važna komunikacija, ono iskreno reći, ljuti me, to i to, volila bi da je drugačije, to i to. Ajde, molim te, drugi put, ne znam, nemoj ostavljati tu robu nasred dnevnog boravka. Mislim, to mogu biti neke banalnosti, a mogu biti i veće stvari. Ali i to je isto jedan zaključak. Puno stvari bi se moglo riješiti kad bi se izgovorile. A u našim brakovima se događa da mi ne izgovorimo probleme, nego očekujemo da ih druga osoba riješi. A ne može, nema pojma šta je u našim srcima, šta je u našim glavama. Tako da evo, budite hrabri, recite jednom drugome, jer nema plana B, vas dvoje ste tu. I morate, ako želite biti dobar primjer djeci, morate to iskomunicirati. A opet, niste sami, imate Gospodina, doći pred presveto, isplakat se, nakon molitve reći jedno drugom u čemu je problem. Pa mi jesmo otvoreni, evo oko Božića puno posjetitelja dolazi, dolaze na razredi, druže se s našom djecom i mi volimo i naša djeca vole kad dođu gosti. Nekako ja imam osjećaj kao da ljudi misle ono kakva su to djeca, ono, i često imaju i strah kako će to sve biti, a zapravo je to ono, djeca kliknu odmah i to je, kažem opet, najnormalnija djeca kao i sva druga. Vjerojatno hoćemo organizirati neki susret i na temu udomiteljstva, pa će doći i oni, evo sutra imaju maskembal, kažem, oni rado dođu, vi možda i vašu obiteljsku zajednicu možemo doći i posjetiti, tako da što se toga tiče svakako. Ono što ja opet moram reći, ja ne volim kad me znaju zvati ljudi i kažu ja bi dovela svoje dijete da se ono malo podruži s vašim i da vidi kako je ono sretno u životu za razliku od znači djece u domu. I ja kažem ono, takve posjete ne primamo. Ljudi često imaju tako neke ideje. Misle da će na taj način ucijeniti svoju djecu, potaknuti svoju djecu da budu dobri, ali evo, kad pričamo o maestralu, znači u dječji dom ne dolaze zločesta djeca, nego dolaze djeca čiji roditelji nisu najbolji. Tako da te prijetnje završit ćeš u domu. Ako vaša djeca završe u domu, to znači samo da vi niste dobar roditelj. A što se tiče agresivnosti kod dječaka i igrica i svega, ja vam moram reći da dok mi svi vičemo da mi nemamo puno vremena za našu djecu, da smo puno zauzeti, da se neki programeri svugdje po svijetu jako puno bave našom djecom, izrađujući razno razne igrice koje će ufino njihovu pažnju potaknuti, koje će ufino servirati neke kreativne igre, a zapravo se radi o jako
agresivnim sadržajima koji su njima zabavni, koji su možda našim muževima zabavni, pa čak čujem i ženama. I znači oni se puno bave s našom djecom. Istraživanja isto pokazuju da ako maknemo te agresivne sadržaje djeci, da oni smanjuju ta svoja agresivna ponašanja. I zato je poticaj smanjiti izloženost video igricama, smanjiti izloženost tim sadržajima ako želimo smanjiti agresivna ponašanja kod naše djece. To je jako teško pitanje i jako veliki izazov kod puno obitelji, kod puno udovaca, kod puno udovica. Evo i sama sam ostala bez tate s 18 godina, brat je imao najmlađi 11. Ali vjerujem da Bog opet daje snagu i mudrost i tim majkama da se posvete djeci. Nikad ne možemo nadomjestiti tu očinsku figuru, ali možemo i od uspomena i od, uvijek se nađe ili neki kum ili neki stric ili neki prijatelj koji može pomoći pričati. Ja evo dan danas sa svojih 45 godina obožavam kad mi neko priča o mom tati i nekim njegovim vrijednostima. Možemo se uvijek oslanjati na ono što je usađeno kod nas za vrijeme dok smo imali oca i na taj način. Ono što je isto dobro ovdje istaknuti da dok smo živi, dok hodamo ovim svijetom, da moramo graditi uspomene, a ne trčati za onim materijalnim i ne znam, željeti steći svoje djeci stanove, kuće i to, nego baš provoditi kvalitetno vrijeme s djecom, kvalitetno vrijeme sa jedni s drugima. Jer to je ono vrijedno na što se čovjek može uvijek oslonuti kad dođu ti teški dani. Petre, nemam iskren odgovor na tvoje pitanje, osim toga da, evo, ili ovisno o vrijednostima, ali puno mladih to i znamo, kad ostanu bez oca, to se dogodilo i mom tati, privezao se za župnika. Završio u Zagrebu na Šalati i Sjemenište. Znači ima puno sadržaja, može se biti ministrant, priključiti nekoj vjerskoj zajednici, ali je važno da majka ili kogod može pomoći toj obitelji dok ne stane na noge, da nudi takve sadržaje i onda poticati te mlade ljude da biraju takve sadržaje. Opet je na nama koji smo tu da biramo sadržaje koji će izgraditi naše dijete. Da im to nudimo. Ako im nudimo mobitel, ono će izabrati TikTok, izabrat će kupiti pušku, ne znam, pištolj i takve stvari. A ako im nudimo da su naši svećenici vrijedni, da je lijepo služiti za oltarom, da je lijepo igrati katoličku malo nogometnu ligu i takve sadržaje, možda možemo dijelom ispuniti kvalitetno vrijeme, a opet onda vjerujem da Gospodin pošalje neke ljude i da je stvar da ih mi prepoznamo i da nam to budu neki oslonci. Imamo isto tako primjere i savršenih obitelji, mislim savršenih u navodnike, nema savršenih obitelji, gdje opet momci završe svakako. Evo, izvolite. Pa ja sam sigurna da je Gospodin nama i dao na vjenčanju zadatak da odgajamo našu djecu u vjeri, u katoličanstvu i da smo dužni, ovo što ste vi rekli, prenijeti vjeru i živjeti po 10 Božjih zapovjedi. Mi jesmo uronjeni u današnji svijet, ali ga moramo oplemeniti s ovim duhovnim. Tako da
i sama se propitujem da li ponekad se uklapamo u ovo svjetovno. Evo i večeras je isto Lidija kad me nazvala, moj sin ima turnir u vaterpolu i upravo sad vjerojatno je završeno ovi polufinale i da ću sad, najradije bi naravno da su tu svi s menom, ali ono, imam ili tu opciju ili odbiti Lidiju, odbiti rad na sebi, jer ja ovo gledam kao rad na sebi i malo prenošenje informacija vama, ili ću pratiti sina. I onda radimo kompromis, muž je tamo, druga djeca su tamo, ali hoću vam reći, znači imamo to svjetovno na šta ih potičemo, ali beskompromisno sutra oni svi znaju da je sveta misa centar našeg tjedna. Da je večernja molitva, popodne isto smo se pomolili i za njegovo i za ovo moje večerašnje. Znači u sve to svjetovno moramo unijeti vjerske sadržaje, ne na silu, nego jednostavno zato što smo tako od malena ih odgajali, to je dio nas, to je jako važan dio našeg života i vjerujem kad bi tako većina nas bila, da bi ovaj svijet i naša Hrvatska bili još bolji. I zato je dobro da osvještavamo stalno, kako ste vi rekli, tu površnost i koja je često vjerojatno kod svih nas. Ali zato postoje ovakvi trenuci da se malo pročačkamo i očistimo i postanemo manje površni.